Osjećam se jako dobro, jako ponosna na samu sebe. Jako sam se puno naradila i sam tim što sam sada ovdje se osjećam jako počašćena i nagrađena za sam sve. Tokom školovanja sam imao prosjek 4,86, dakle 2/4 po godini, a na maturi sam engleski napisao 93% na višoj razini, to je petica. Matematiku sam imao dobio 4 na nižoj razini, dobro. Ekonomisti nisu baš poznati po matematici i hrvatski sam malo esej zezno pa sam dobio na kraju 69% 3, dakle 1% me dijelio 4, ali to bi bilo to. Šta si upisao u Rijeci? Međunarodno poslovanje na engleskom jeziku. Točno, 11. srednja škola grada Pule, na prijedlog normalno škole, mi smo poslali jednu inicijativu kako bi se upravo najbolji maturanti nagradili kao jedan postrek budućem radu, ali može kao jedan primjer budućim generacijama da se cijeni izvrsnost, da se cijene najbolji, a sigurno da njihova budućnost u ovom gradu nije upitna, obzirom da se grad razvija i njihove znanja, vještine, sposobnosti itekako će u budućnosti doprinijeti razvoju našeg grada i reći ću boljem društvenom standardu našeg. Trebamo omogućiti razvoj, trebamo omogućiti preduvjete razvoja. Ja vidim da, evo, doista grad iz godine u godinu je sve življi, mislim da rekao bih povijest koju smo imali vojno-industrijskog grada polako mijenjamo, mi smo u jednoj tranziciji, na jednoj prekretnici gdje normalno želimo sve te resurse koje su nekad bile izuzete vojskom staviti u funkciju budućeg razvoja kako bi mladi ljudi mogli naći svoje radno mjesto, zasnovati svoju obitelj i sretno živjeti u našem gradu. Za društvene djelatnosti potiče mlade od vrtića, znači krenimo od vrtića pa osnovne škole, a evo sad smo krenuli poticati mlade u srednjim školama, jer kad vam netko oda priznanje, pogotovo gradonačelnik grada, za vašu izvrsnost, da ste najbolji maturant generacije, onda to doista nešto i znači.